Dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Ovdje je novi Selin projekat i njegovi novi detalji, o kojem se još uvijek priča. I ime o kojem se najviše govori. Nastavljaju se ljetna snimanja za časopise. I intervjui sa glumcima, čiji je svaki korak čudan. Evo detalja. O najnovijim fotografisanjima za časopise. Sile Turkogul i njenog partnera sa snimanja. Sila Turkogul snima novi časopis, neki trenuci ovog snimanja. Podijeljeni su na društvenim mrežama, međutim postoji značajka koja razlikuje ovo snimanje od ostalih. Sila nije samo ovaj put izašla u časopisu u Turskoj. Sila Turkogul će napraviti naslovnicu za snimanje naslovnice Alp, Bursea. Tu su i fotografije. Sila Turkogul i Alp Navruz, koji će zajedno raditi vrlo odvažne poze, bit će objavljene sljedeći mjesec. Ali kao i obično, neke fotografije naslovnice će dijeliti na društvenim mrežama. Znati željni smo saznati sadržaj intervjua. Veliki pozdrav!